je Bog. Dobar dan, poštovanje svima. Prije svega pozdrav ove mladosti koja će se sada nakon ovog kratkog uvodnog dijela predstaviti, ja se nadam, onom novom našem pravom slavonskom ozračju. Pozdravljam sve roditelje, ujedno voditelje koji su uložili svoj trud, svoje vrijeme, da bi pripremili djece ne samo za ovu manifestaciju, nego na neki način da to bude u dogledno vrijeme novi naraštaj i dolazećih budova. Ujedno pozdravljam sve drage goste i svi koji su prisutni ovdje. Želim svima ugodan gdje boravak u Piškorevcima. Pozdravit ću, krenit ću redom. Pozdravit ću prvo gospodina Ilepića, ravnatelja osnovne škole Matija Gubec, predsjednika Sakuda grada Đakova gospodina Tomislava Vukovića, direktoricu turističke zajednice grada Đakova gospođu Maju Burek, izaslanika gradonačelnika grada Đakova gospodina Ivana Ištasegija, predsjednika vijeća mjesnog odbora Kolodvor gospodina Plavšića i izaslanicu župana gospođu Miru Vukić. Ja svima želim još jedan lijepi ugodan provod i nadam se da će naša djeca svoj program u potpunosti opravdati sa ovaj trud i rad. Zamolio bih gospodina Miša Sedija da nam se obrati sa nekom riječi. Predsjedniče, dobar dan svima. Izuzetna mi čast danas biti ovdje sa vama. A prvo prije toga ja bih vas pozdravio u ime gradonačelnika, u ime svog kolege Mirka. Poštovani čast da danas mogu pozdraviti poslanicu župana, poštovanu Miru, direktoricu turističke zajednice, sve uvažene goste, a posebno djecu i voditelje koji su danas ovdje nazočni. Peta Lucija je na poseban način se obilježava u Piškorevcima i Ekološku većinu dugu tradiciju i svake godine sve više i više pogođuje svoje obilježje i značaj. Mi ovdje danas smo ušli u drugi tjedan adventa, ušli smo u jedno božićno razdoblje gdje ćemo svaki dan sve više se piše čak i blagdan na kojem dolazi. Sama manifestacija ulazi u sastav manifestacije koje se održavaju u sklopu gradu za korištenje blagdana. Tako i danas ovo što se budemo ovdje na neki način radovali zajedno sa našom djecom, ćemo popratiti sa sigurno sa svojim zadovoljstvom i veseljem. I želim da tako ostane i u buduće, a želim vama svima ovdje nadašnjima, želim sve dobro i ugodne Božiće blagodane. Hvala je Bogu. Nakon obraćanja gospodina Ištasegija, molio bi gospodin Miru Vukić da nam se obrati sa nekoliko riječi i ujedno da otvori manifestaciju. Hvala. Dobro večer, dobro svima. Evo, dugo se nismo vidjeli, pa ću ja reći ono što obično moji prijatelji meze i kaže, kad se dugo ne čujemo, divani i dugo nismo već. Ja se nadam da ćemo, evo, nakon što svi budu svoje pokazali večera, da ćemo se družiti i divani. Evo, ja bih vas pozdravila u ime naših župana i naših dožupana i nakon svoje osobno ime. Evo, zahvalila bih se na pozivu i evo, obzirom da je advent i nije vrijeme velikih govora, svima bih vam poželila za Božić sve najbolje, da vam trpeza bude puna, da vam srca budu ispunjena ljubavlju i da u novoj godini bude još bolje nego što je bilo u ove godine. Svim budovima želim zahvaliti za sve ono što su ove godine činili i bili uspješni i nadam se da će u sljedećoj godini biti još uspješniji. Evo, Osječko-baranjska županija je uz vas. Svim Lucijama želim sretan imendan i evo, proglašavam sedmu manifestaciju otvorenu.
roditelji, bake i djedovi, drage naše učiteljice i učitelji, ma dragi nam svi koji ste nas večeras došli podržati u našem radu. Lijepo vas je vidjeti u ovoliko velikom broju. Svite se s nama danas i nemojte štedjeti planove. Danas će s vama biti vaši domaćini Nora i Iva, pa dobro nam došli. Dobro nam došli u Piškorece na još jednu sedmu po redu dječju folklornu manifestaciju Sveta Lucija u organizaciji Kulturno-umjetničko društvo Zora. Na samom početku pogledajte što su vam priredili domaćini. Oni će nam izvesti običaje da domaći idu kroz selo. Naime, radi se o običaju u kojem djeca obilaze kuće pjevajući božićne pjesme. Domaćini ih nakon toga darivaju prigodnim darovima. Nakon toga starija skupina djece dočekuje reklamaše izgovarajući prigodan tekst o Svetoj Luci, kojemu je za cilj bio preglasiti malju djecu. Tako barem povijest piše. Njihova voditeljica je Maja Vukačević. Kulturno-umjetničko društvo Zora.
smo, ali ne daleko. I dalje smo u Đakovštini. Dolazi nam kulturno-umjetničko društvo Hrvatska štaonica iz Selaca Đakovačkih. Oni će nam izvesti dječju igru Care, care, koliko je sati, te plesove o Ivane Ivaniću. Savila se bijela loza vinova, čiro, pandara i jaj mago. Osim toga izvešće prati prikaz običaja Svete Lucije i jednu božićnu pjesmu.
Thank you.
društvo Ivan Meštrović, da danas su vam pripremili dječju igrokacu u susret Lovnici. Njihova voditeljica je Darija Ančić. Molimo vas, zaplješimo i njima.
kad je tako, ja bih zamolila svu djecu koja su danas postupala da dođu po svoje poklone. Tako je molimo djeci Selaca, djeci iz Vukovara, Tamburašku školu, djeci iz Osijeka, Vrpolja, Kulikovaca i na kraju iz Kriškoravca da dođu po svoje poklone. Zaslužili su. A vama, dragi naši, zahvaljujemo se za i ove godine bili s nama i toplo se nadamo da ćete i do godine biti u nas. Doviđenja.